Nakon što je drvarsko-petrovački župnik ubijen 1941. godine, a katolička crkva srušena nekoliko godina nakon Drugog svjetskog rata, iz Bosanskog Petrovca iselili su se gotovo svi katolici. Na svetkovinu Svetih Petra i Pavla povodom 110. obljetnice osnivanja Drvarsko-Petrovačke župe, Svetu misu prvu nakon 75 godina u Bosanskom Petrovcu služio je biskup banjalučki monsinjor Franjo Komarica. Već pola stoljeća u Bosanskom Petrovcu gotovo da nema katolika. Vrlo malo porodica je bilo i tada, ja sam, eto, moja pamćenja datiraju od 70-ih dalje, a ne, tako da je baš Hrvata nije bilo ni tada. Bilo ih je nekoliko hiljada prije Drugog svjetskog rata. Na ovome mjestu, u središtu Bosanskog Petrovca, u neposrednoj blizini zgrade u kojoj se nalazi danas Bosansko-Petrovačka općina, nalazila se katolička crkva. Izrađena 1897. godine, nije srušena u Drugom svjetskom ratu, već 1949. godine naredbom tadašnjih vlasti. Od crkve Svetog Petra, po kome je i nazvan Petrovac, nisu ostali ni temelji. Na inicijativu župe Drvar Bosanski Petrovac i na poticaj Petrovčana očišćeno je od višedecenijskog korova katoličko groblje. I zanimljivo je da je poticaj ne samo za ograđivanje i čišćenje ovog groblja, nego čak i za izgradnju, ponovnu izgradnju crkve katoličke Petrovcu, došao u prvom redu od naših sugrađana muslimana i pravoslavaca. Mi smo to omogućili, angažirali smo sve svoje službe i evo danas se nalazimo tu i svi smo sretni i ponosni zbog toga. U Bosanskom Petrovcu, u kojem danas živi samo 10 katolika, uskoro bi trebala biti izgrađena i mala spomen crkva. Mislim da smo naučili tu lekciju kad nam se dozvoli da prakticiramo, učiti kako se živi zajedno sa drugima i drugačima. Ima naša poslovica, tako lijepa, tuđe poštuje, svoga se ne odriče, svoga se ne stidi. Nikoga nećeš ugroziti ako ga poštuješ, nego ćeš ga potaknuti da i on pokaže svoje plemenito lice, svoje plemenito srce i da tebe poštuje. Petrovačka priča je primjer svim većinskim zajednicama kako bi se trebalo odnositi prema manjinskim.